ko ste sada vi? Ja sam Cat, a ovo su cvrčci! Nijedan cvrčak ne može preživjeti zimu. Cvrčci su u opasnosti. Ni baš ih zim moraš spasiti. Tko dolazi za tobom? Ne dolazi nitko. Dolazi vam jedino zima. Kakva naivnost. Ako ne slušaju tvoje riječi, možda će čuti tvoju pjesmu. Pjevati možeš na glas da te čuju. Vrijeme da stane i nestane sve. Mala angažirana si. Pjevati mogu i ja, možeš i ti. Možemo svi u napad. Poslušaj srce i osjeti da svjetla se pale, to je tvoj trenutak. Jadnica još je u šoku.